Dobar dan i dobrodošli. Ja sam profesorica Lana. Govoriš li hrvatski? Da. Čestitam. Ne. Ovaj video je za tebe. U prethodnoj smo epizodi govorili o abecedi i o brojevima na hrvatskom. Danas ćemo se pozabaviti rodovima i smjerovima. Automobil, brod, carina, čaša, čup, dan, džep, džak, engleska, francuska, gotovina, hrvatska, izlaz, jastuk, kava. Led, ljeto, more, novac, Njemačka, oko, pivo, račun, soba, šator, torba, ulaz, vino, zora, žena. Muški, brod, dan, izlaz. Ženski, kava, torba, voda. Srednji, more, pivo, vino. Što nam ova tabela pokazuje? Zadnje slovo. Muški rod, suglasnik. Ženski rod, slovo A. Iznimke, sol, bol, večer, noć. Srednji rod, slovo E ili O. Jedan, jedna ili jedno? Dva ili dvije? Muški. Jedan brod. Dva broda. Jedan dan. Dva dana. Jedan ulaz. Dva ulaza. Ženski. Jedna kava. Dvije kave. Jedna torba. Dvije torbe. Jedna voda. Dvije vode. Srednji. Jedno more. Dva mora. Jedno pivo, dva piva. Jedno vino, dva vina. Super ti to ide. Skoro smo gotovi. Gdje je najbliža plaža? Gdje je najbliži automehaničar? Gdje je najbliža pekara? Gdje je najbliži restoran? Gdje je najbliža banka? Gdje je najbliži bankomat? Gdje je najbliža tržnica? Gdje je najbliži supermarket? Gdje je najbliža benzinska postaja?
Gdje je najbliži WC? Gdje je najbliža autobusna stanica? Gdje je najbliži hotel? Pekara je lijevo. Restoran je desno. Banka je gore. Supermarket je dolje. WC je iza restorana. Bankomat je ispred banke. Autobusna stanica je na jugu. Autobusna stanica je na sjeveru. Autobusna stanica je na istoku. Autobusna stanica je na zapadu.